To i sama sebe liči na djevojku bez iskustva, na koju svako novo životno iskustvo ostavi svoj trag. Ali u ovim trenucima, prije operacije i korekcije grudi, imam samo jednu želju. Želju da danas upišem jednu novu optimističnu stranicu u mom životu. To je zapravo teško opisiv osjećaj sreće, jednostavno sad znam da ću nakon toliko godina riješiti unutrašnje nezadovoljstvo zbog malih grudi. Neki shvataju, a mnogi ne shvataju tu potrebu. Ipak, najvažnije je da ja razumijem samu sebe, sebe i svoje želje. Dobrodošla. Dobro jutro. Dobro jutro. Osjećaj se kao kod svoje kuće, ugodno. Želim ti zaželiti dobrodošlicu i da prijeđemo na mjerenje, na dogovor i na samu operaciju. Važi, doktore, hvala još jednom. Znači, pored svega je jako važno obilježiti dobro, znači linije, tako da u toku operacije ne dođe do nekakve greške. Veoma je važan intervju, razgovor s pacijentom, kako se odredila veličina, oblik, znači implantata koji će se ugraditi. To sve ovisi opet od želja pacijenta i od same anatomije grudnog koša, od veličine, visine djevojke. Znači, svi se ti parametri imaju u vidu i na osnovu želja to se sve, znači, suočeljava jedno s drugim i donosi se jedan zaključak o izboru implantata, njegove veličine i samog oblika. Operacija je prošla u najboljem redu, pacijentica se budi, odnosno već je probuđena, treba da pređe u sobu. Sada nastupa postoperativni period, sutra napušta kliniku. Znači, nakon 3-4 dana je prva kontrola i zadnja kontrola je 7-8 dan, kada skidamo zavoje i pacijentica može da se tušira i, da kažem, uobičajeni život. Na licu naše lijepe Marije naslikani su svi putevi, sve pomisli i sva djela, sve želje i potrebe ove mlade žene. Jedna želja je sigurno ostvarena. Došao je trenutak da u klinici Estetik vidimo konačno ostvarenje Marine želje.
Marija, grudi su formirane, imaju idealne proporcije i još malo pa će biti upotpunjen ciklus oporavka i mislim da ćeš biti jako, jako zadovoljna. Ja bit ću sam doktorce. Marija, sljedeća dva mjeseca su najbitnija za tvoj postoperativni tok. Najbitnije je taj grudnjak nositi narednih mjesec dana non stop, mada ne bi bilo loše dva mjeseca ukupno nositi grudnjak. On je jako ugodan, tako da mislim da to neće biti problem. Također, naredna dva mjeseca izbjegavajte fitness, izbjegavajte saunu, bazene, odlazak na more, podizanje teškog tereta, to ćete sve moći tek nakon dva mjeseca. Otprilike za nekih 5-6 mjeseci grudi će ići malo ka dole i poprimiti taj prirodan oblik, a za to vrijeme jako je bitno da čim bol to dozvoli, masiraš grudi od ozgo prema unutra i ka dole. Eto, to je jedino što trebaš da obratiš pažnju. Želim da se zahvalim Klinici Estetik kao i svim zaposlenim u ovoj ustanovi, a posebno doktoru Joviću na stručnosti i svom radu. Ja se osjećam mnogo ljepše, prijatnije u svom tijelu. Veliko hvala na svemu i na vašoj ljubaznosti. Veliki smo prijatelji, jako je fina cura, nadam se sada da će biti još bolja i još ljepša. Očekujem normalno da će biti to nešto, ba, što se kaže, bum, prelijepo. Marija je moja prijateljica, došla sam da vidim kako izgleda, nadam se da je lijepa, kao i do sad, sad još ljepša. Važno je da ona zadovoljna sa sobom i da svaka promjena dobro dođe. Da vam kažem, nismo je mogli prepoznat. Marija je naša. Znali smo kakva je prije bila i prije bila lijepa, ali sad je prelijepa. A Marijin novi izgled sviđa mi se. Marija prelijepo izgleda. Fina je djevojka, bila je ovako, a sad stvarno prelijepa. Kad bi je sreo u gradu, ono, da sam je sreo u gradu, ne bi je prepoznao majke. Ljubav je pred nama, sa nama, u nama samima.